vijesti. Poslušajte i pogledajte vijesti Hrvata u Srbiji u produkciji medija na hrvatskom jeziku. Hrvatske novine, vijesti, Subotice. Ovo je još jedan naš doprinos promidžbi hrvatskih institucija, udruga, kulturnih manifestacija Hrvata iz Srbije. Vijesti Hrvata u Srbiji objavljene na YouTube kanalu Hrvatskih novina i ovdje na portalu Hrvatske novine vijesti. Radujemo se suradnji. Predsjednica Republike Hrvatske Kolinda Grabar-Kitarović uručila je u prigodi Dana državnosti odlikovanje i priznanja istaknutim pojedincima. Za osobiti doprinos u promicanju hrvatske baštine, jezika, kulture i obrazovanja, te razvitku i ugledu Republike Hrvatske kroz rad i djelovanje hrvatske zajednice u Republici Srbiji, redom hrvatskog pletera odlikovani su Slaven Bačić i Tomislav Žigmanov. Hrvatsko nacionalno vijeće je 14. lipnja proslavilo praznik hrvatske zajednice Dan Ivana Antunovića u velikoj vijećnici gradske kuće u Subotici. Predsjednik Hrvatskog nacionalnog vijeća Slaven Bačić je u svom izlaganju između ostalog rekao: "Ovaj praznik vezujemo upravo za obrazovanje na hrvatskom jeziku, obilježavamo ga na kraju školske godine zajedno sa učenicima koji polaze nastavu na hrvatskom jeziku. U okviru proslave održana je i svečana akademija na kojoj su dodijeljene nagrade i priznanja najuspješnijim učenicima koji se školuju na hrvatskom jeziku u Srbiji." Na svečanoj akademiji nagrade je dobilo oko 170 učenika, a glavna nagrada Crvena kravata za učenika generacije koji su osnovno školsko obrazovanje završili na hrvatskom jeziku pripala je Luci Ivković Ivandekić, učenici osnovne škole Ivan Milutinović iz Subotice. Smotra dječjeg folklora Dužijanca Malenih održala se 11. put po redu 16. i 17. lipnja u Subotici. U subotu 16. lipnja na središnjem gradskom trgu posjetitelji su vidjeli zabavno edukacijski igre na temu običaja Dužijanca. Takmičari su bili učenici 3. i 4. razreda osnovne škole iz Subotice i okolice. Pobjednik natjecanja ove godine je osnovna škola Matija Gubec iz Stavankuta. Tijekom programa predstavljene su mladi bandaš Marijan Rukavina i bandašica Kristina Šarčević. A sljedećeg dana u nedjelju sudionici su prisustvovali svetoj misi zahvalnici u katedrali Svete Terezije. Okay, so you're going to
Udruge bunjevačkih Hrvata Dužjanca u Subotici održan je drugi susret katedralnih bardaša i bardašica koji čine jedan od odjela te udruge. Na susretu se okupilo 30 učesnika. Sve prisutne je pozdravio monsignor dr. Andrija Anišić, predsjednik udruge. U svom govoru on je naglasio da je neposredni povod tog drugog susreta proslava ovogodišnje jubilarne Dužjance kao i manifestacije Dužjanca u Zagrebu. U Novom Sadu održan je redoviti godišnji koncert Hrvatskog kulturno-prosvjetnog društva Jelačić Petrova Radin, koji je posvećen ovogodišnjoj proslavi 15. obljetnice društva. Na koncertu su sudjelovali svi glazbeni odjeli od dječjih do odraslih. Točno u ponoć 30. lipnja 2013. godine Hrvatska je zvanično ušla u Europsku uniju. Poslije 6 godina pregovaranja postala je 28. članica Unije. Prvi broj mjesečnika Hrvatske novine i Subotice je tiskan na taj dan, a naslovnica tog broja bila je posvećena događaju značajnom za Hrvate diljem svijeta. Povodom 5 godina od izlaženja mjesečnika Hrvatske novine počelo je sa pripremama knjige koja nosi naziv 5 godina sa vama. Uoči blagdana Svetog Ivana Cvitnjaka održat će se priskakanje vatre u Đurđinu u dvorištu crkve Svetog Josipa Radnika od 19 sati. Ovaj gotovo zaboravljeni narodni običaj 8. je put uvršten u program Dužjance. U nastavku vijesti pogledat ćete koncert Subotičkog tamburaškog orkestra koji je održan u Franjevačkoj crkvi Svetog Mihovila u Subotici.